najavili, danas ćemo ovdje prezentirati kratko dva prijedloga zakona koje su pripremili Hrvatski suverenisti. Radi se o prijedlogu zakona o izmjeni dopuna zakona o turističkoj pristojbi i prijedlog zakona o dopuni općeg poreznog zakona. Oba dva zakona su vezana za privatne iznajmljivače u Hrvatskoj. Kao što znate, pandemija koronavirusa je uzrokovala iznimno velike gubitke u turističkom sektoru, posebno su pogođeni privatni iznajmljivači. Lani je promjenama pravilnika hrvatska vlada oslobodila dijela davanja privatnih iznajmljivača i to za polovicu iznosa za boravišnu pristojbu i četvrtinu iznosa za porez koji se plaća paušalno. Međutim, i ova godina kako stvari stoje neće biti ništa bolja, što više može biti samo gora. I mi smo ovdje predvidjeli da se u zakonima promijeni, odnosno se stvori jedan automatizam, da kod svake godine kad će biti proglašeni posebni uvjeti, da se automatski oslobađaju privatnih iznajmljivača polovice boravišne pristojbe, odnosno 50% iznosa poreza koji se plaća paušalno. Dakle, automatizam. Znači, nečeka dobra milost ili dobra volja ministrice ili predsjednika vlade, nego da je zakon definirano kad su proglašeni posebni uvjeti, automatski se smanjuje davanje. Ono što ja moram naglasiti, a zapravo je apsurdno, da se za neku uslugu koja nije konzumirana, bez obzira je konzumirana ili nije, plaća porez, odnosno neko drugo davanje. Ako privatni iznajmljivač ne radi, on nema razloga plaćati niti porez. Nažalost, u Hrvatskoj je sve moguće, ali moguće i to da netko ko nema niti jedno noćenje, takvih je bilo lani, koji uopće nisu radili jer su radili iznimno skromno, da su morali platiti 50% poreza. Ne zanima samo na osnovu čega taj porez obračunat kada taj privatni iznajmljivač nije radio. Isto vrijedi i za boravišnu pristojbu. Netko je morao platiti i 50% iznosa boravišne pristojbe, bez obzira što mu nitko nije došao u njegovu smještajnu jedinicu, njegov apartman ili sobu, te nije ostvario nikakav promet. Dakle, porez, odnosno sva davanja, se vežu uz nekakve prihode. Ako prihoda nema, ne bi smjelo biti niti bilo kakvih davanja, odnosno opterećenja. Krajnje vrijeme da se ovo riješi i evo mi Hrvatski suverenisti dajemo ovaj prijedlog zakona u proceduru. Naravno, onaj zakonski rok treba teći pred 2 mjeseca da on leži u proceduri Hrvatskog sabora, ali naravno ovom prilikom mi potičemo Hrvatsku vladu, ako smatraju da treba pomoći privatnim iznajmljivačima, da se odmah u žurnom postupku ovi prijedlozi zakona stavi u proceduru Hrvatskog sabora, te da se olakša poslovanje hrvatskim poduzetnicima, pardon, iznajmljivačima. O tome govorio u slobodnom govoru, ja mogu kratko odgovoriti 2-3 misli vezano uz cijepljenje. Prvo što tiče cijepljenja preko reda, ima situacija kada to stvarno nije etično, nije moralno, a i vjerojatno bi se trebalo sankcionirati. Međutim, postoje neke situacije koje su prenapuhane. Znači, postoje neke situacije koje su prenapuhane. I ovdje ne mislim biti odvjetnik bilo koga u stožeru, međutim, ako neke osobe koje imaju 85 godina i imaju komorbiditete teške, se cijepe, ja ne vidim u to ništa sporno. Malo se tu pretjeruje. Ali, ima slučajeva gdje neko koristi svoj politički utjecaj da bi se cijepio, ali nema nikakve indikacije za cijepljenje preko reda i to je ono što treba sankcionirati. Ali evo, ja bih volio da malo meni tu ipak se napravi jedna distinkcija između ljudi kojima je to priliko potrebno i oni koji nije. Što se tiče nabave cjepiva, evo danas imamo na dijelu, znači razotkriva se ta jedna loša europska politika, naravno i hrvatska politika koja je slijedi. Danas EMA ne želi odobriti Sputnik cjepivo zbog zatečenih diplomatskih odnosa sa Moskvom. S druge strane, isti taj ministar Beroš i čitav stožer i Andrej Plenković su do prije 2 dana govorili sve najgore o ruskom cjepivu, gdje se kroz hrvatske medije provlačilo kako to cjepivo nije sigurno, kako to ne valja. A danas, ja čak pozdravljam tu mjeru, Hrvatska konačno počinje razmišljati suverenistički, zaboravlja Europsku uniju, jer je Europska unija zaboravila nas u svakom smislu i eto, pokušat ćemo sami samostalno nabaviti cjepivo. Ja pozdravljam tu odluku. Hrvatska mora voditi, hrvatska vlada prije svega računa o hrvatskim građanima, isto kao što radi ovo srbijanska vlada, Srbi su cijepili 10 puta više ljudi od nas. Ja ne vidim zbog čega bi mi zbog nečeg nerada, indolencije, nebrige europske ugrožavali zdravstvenu situaciju.